našim sustavom uspjeli decentralizirati takve jedne spektakle i znači zahvaljujemo Trojanu Pula, jednome renomiranome horlačkom klubu u Hrvatskoj i to oni su glavni razlog što smo došli u Pulu. Što će biti dakle u petak, u subotu, koliko mečeva? U petak je znači javno bavljanje u areni, u subotu znači imamo event, prvi dio osmine finala Hrvatske MMA lige, očekujemo 10 mečeva i nadamo se dobre borbe. Evo i za kraj malo o tom sportu, vidimo sve popularnije. Naravno, govorimo o mješovitim borilačkim sportovima, mogu to slobodno nazvati sportom 21. stoljeća. Jednostavno treba čovjek doći, vidjeti, doživjeti. Meni klub što se tiče MMA lige, prvu godinu smo završili u vjerljivom prvom mjestu. Ove godine nas je zgazio Ban Zagreb, vratit ćemo mu ove godine. Znači, prvo mjesto i treće mjesto nije loše za jednu malu sredinu poput Pule. Sada je liga došla u Pulu, nadam se potporu i prolazak naših dečki u prvi krug, a dalje ćemo vidjeti. Koji su to naši dečki? Znači imamo Aščarića, Bilića, Peruška i Brkićevića, znači njih četiri nastupa u Hrvatskoj MMA ligi, treba i Vitasovića, ali ima malo težu ozljedu. Te svi trojica je srećom s žrijeba izabrani za Pulu, dok Brkićević će nastupiti na sljedećem eventu u Makarskoj. Hvala.